Ja sam, znači, da kažem, neko iz mase koji je bio ovdje čitao vrijeme i svjedočim da se pod ovom zastavom branioci koji su nosili ovaj grb na čelo su bili Bošnjaci, isključivo znači Bošnjaci, ali su bili, ja svjedočim, da su bili i katolici, i pravoslavci, i muslimani. Danas svjedočimo svi da ova zastava smeta kome? Smeta četnicima, smeta ustašama, ali smo sve više i više svjedoci da ova zastava smeta i balijama. Imam pravo da poručim ono što osjećam, što znam, što mi je u duši. Ja imam pravo da volim Srbiju, imam pravo da volim Hrvatsku, ali isto tako imam pravo da ne volim ni četnika, ni ustašu, ni baliju. To je moje pravo. Ova zastava je zastava naših djedova, pradjedova i želim da je poljubim pred svima. Hvala vam.